Dobro jutro, dragi prijatelji. Nedjelja je, kiša je i evo da vam nekoliko informacija objavim temeljem svega što se jučer događalo u Zagrebu i tako dalje. Evo ga, Hrvatski sabor, Odbor za pravosuđe zaprimio je naš dopis o pljački 216 milijardi eura u brodogradilišta u Hrvatskoj. Znači, taj dopis je poslan na DORH, znači ovo je dopis koji je primilo Državno odvjetništvo, a radi se o 216 milijardi eura pljačke u svim hrvatskim brodogradilištima, čime je ugrožena nacionalna sigurnost i čime je ugroženo opstanak i bankrot Republike Hrvatske. Znači, da ne bi komplicirali, morat ćemo ići na Državno odvjetništvo, međutim oni nemaju šta s nama pričati. Mi u našoj analizi imamo sve, znamo koje su se poslovi radili, ko je šta radio. Sad ne smijem javno da se oni ne pripreme u njihovim famoznim lažima. Znači, treba poći i vratiti novac u Hrvatsku i vratiti 50.000 radnih mjesta koja su nestala kroz brodogradnju i su poduzeća koja su imala određene aktivnosti sa brodograđevnom industrijom Republike Hrvatske. Evo, to vam je sada to. Sada ću vam, evo, ovdje imate u Odboru za pravosuđe Hrvatskog sabora, Maritime Institute dostavio je dopis o navodnim nezakonitim vezano za domaća brodogradilišta, te isti vam dostavljamo na znanje i nadležno postupanje i tako i dalje, bla bla bla. I imamo sada ovdje predsjednik odbora Mišel Jakšić kao u tekstu o tome izvijestiti Maritime Institute. I mi smo to dobili, mi nismo uzbuđeni puno, niti mislimo da možemo, da ćemo postići bilo što, ali nećemo riješiti ovaj problem ovdje, ovaj ćemo problem riješiti van Hrvatske. I samo van Hrvatske ćemo moći vratiti taj novac. Ovdje ne postoje timovi i oni, ne može se ukradeno vratiti, samo mogu neki drugi ljudi to vratiti. Eto ga, za danas toliko, nastavit ćemo priču i mogu vam još zaključiti za ovo jutarnje kišno nedjeljno jutro. Ono o čemu oni okrivljuju Horvata je mizerno, čak je to, recimo, mogu vam ja reći, to je ponižavajuće u odnosu na milijarde eura, to je ponižavajuće i tako dalje i tako dalje. Eto, to vam je to. Znači da smo zaustavili, sad ćemo vidjeti, ali imamo svu dokumentaciju i samo hoćemo da se novac vrati na račun Republike Hrvatske. Taj novac pripada svim građanima Republike Hrvatske, a ne samo, ne znam kome, štome. I sada morate shvatiti da dolazi vrijeme da zakoni se trebaju početi provoditi i da se moraju biti prema zakonima, pozitivnim zakonima Republike Hrvatske. Eto, to vam je to. A za suce i ovo sve što su oni napravili, ja vam isto tako imam rješenje, jer pazite, da nije bilo sudaca, brodogradilišta ne bi bila opljačkana. Imali smo stotine dopisa svim brodogradilištima, svim sudovima, nitko nije reagirao, ali zato mi imamo i za sudove rješenje. Ne bojte se, Hrvatska je jedna, naša je domovina, moramo je čuvati. I zajednici znaju gdje im je mjesto. Ugodan dan, dobra nedjelja i nastavljamo sa svim ovim stvarima koji su apsolutno istinite i morate shvatiti da ćemo te novce vratiti u Hrvatsku državu. Ugodan dan.